Proljeće je vrijeme kada se vrše intenzivni radovi čišćenja i uređenja na otvorenom. Nerijetko, uslijed ljudske nepažnje i nemarnosti, dolazi do izbijanja požara koji prouzrokuju značajne materijalne štete. Na području općine Kakanj u proteklih gotovo 2 sedmice zabilježen je veliki broj požara. Pored svakodnevnih upozorenja, pored svakodnevnih obavještenja, kažnjavanja, pisanja, znači, opet nesavjesni građani rade ono što rade. Znači, dešava nam se svake godine isto. Kao što znate, znači, učestali su šumski požari, nisko rastinje, trava, to je sve nesavjesni građani što rade posao koji ne treba da rade. To jest, vrše čišćenje svojih imanja i na kraju to sve pokušaju da spali bez odobrenja ili bez obavještenja naših jedinica, tako da se dešava to što se dešava. Od početka ove godine pa sve do danas u Kaknju je ukupno registrovano 66 požara niskog rastinja i šume. Pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice uložili su maksimalne napore u suzbijanju i gašenju požara. Mi na svaki požar izlazimo, mada se desi, znači da su ekipe sve zauzete na određenom lokalitetu i ljudi zovu sa drugih lokaliteta i kažu imamo požar tu i tu. Znači mi čim bude prva ekipa slobodna šaljemo na taj lokalitet, tako što se tiče vatrogasaca, znači izlaze na svaki poziv. Međutim, vi sami znate da je teško stići svugdje i teško je stići na vrijeme sve da se odradi onako kako treba. Mada uspijevamo, znači još nijedan požar nije bio da se nije lokalizovao, da se nije ugasio i da se nije sanirao. Gdje je bilo najteže ugasiti požar? Pa evo do sada imali smo najveći požar, znači koji je zahvatio ogromnu površinu, oko 50 hektara, to je bilo tamo Čalukova bara i gore Lukovo brdo. Znači, došlo je do spaljivanja trave i niskog rastinja gdje su uhvatili i pomoćni objekti, čak i 2 krova od kuće. Počinitelj je priznao grešku da je napravio i sankcionisan će biti. Kako ne bih došlo do izbijanja novih požara, iz civilne zaštite su angažovali sve raspoložive resurse, te u saradnji s pripadnicima policijske stanice Kakanj svakodnevno obilaze teren s ciljem sprječavanja nelegalnih paljevina od strane nesavjesnih lica. Pojačana kontrola i koordinacija policije i civilne zaštite rezultirala je sankcionisanjem 10 počinilaca koji su kažnjeni prema zakonskim odredbama odluke o organizovanju i funkcionisanju zaštite od požara i vatrogastva, a dok će neki biti podnešena i krivična prijava. Najveće štete evidentirane su na šumskom gazdinstvu, a zabilježeno je i ugrožavanje stambenih objekata, vikendica kao i voćnjaka. Općinsko vijeće Kakanj usvojilo je odluku kojom je propisano da će svako spaljivanje bez pismenog odobrenja civilne zaštite biti kažnjivo prema kaznenim odredbama pomenute odluke i drugim zakonskim propisima. Novčane kazne su predviđene za pravna lica i za fizička lica. Za pravna lica su predviđene kazne od 500 do 7000, dok su za fizička lica predviđene kazne od 100 km do 1000 km. U slučaju da se primijeti nekontrolisano širenje vatre, dužnost svakog građanina je da pokuša ugasiti vatru ako neće ugroziti svoj i tuđi život, te odmah obavijesti vatrogasce na broj 123 i policiju 122 da bi se spriječile neželjene posljedice i sankcionisali prekršioci zakona.